utvrđivati to što vam zaista piše u nalogu na prvoj strani. Nisam niti sam imao iz čega to utvrđivati. Ako niste utvrđivali kvalitetu instrumenata osiguranja, kao što sada tvrdite, kako ste i kojom logikom mogli stvoriti zaključak da osiguranja nisu adekvatna i kvalitetna? To je elementarna logika. Mogu slobodno ovako reći pa da se... Slobodno je sve reći, ali onako kako treba i kako da se vještak izražava. Na prošlom ročištu ste izjavili kako se poznajete sa glavnim državnim odvjetnikom Mladenom Bajićem 20 godina, je li to točno? Možda i više od 20. Vam je osobno dao taj uzmanj? Osobno mi je dala gospođa Sami Ljubić. Dobro. Kreditnu sposobnost nisam ja utvrđivao. Pošto niste utvrđivali novčane tijekove, možete uopće reći da ih nema? Nije ih bilo. Dakle... Kako ove dvije kontradiktorne izjave vi tumačite? Jeste li utvrđivali ili niste utvrđivali novčane tijekove? Da li ste utvrđivali kvalitetu instrumenata osiguranja? Samo kvalitetu instrumenata osiguranja nisam utvrđivao.